Ovo je priča o muslimanu koji vara, laže, krade, otima i ubija nevine. Najgori musliman na svijetu. Često zna i popiti, a i poznat je po bludu. Bio je optužen za silovanje, a prije toga za napastovanje. Od islama mu je ostao samo njegov šehadet, namaz i muslimansko ime. Njegov komšija isto tako klanja, posti, na hadž ide već 5. put, gradi džamije, pomaže studente, sirotinju i staje u odbranu nevini. On je glas pravde i poštenja. Trudi se da uvijek bude prvi u svakom dobru. Uvijek je među vakifima, ali psuje Allaha, psuje Boga ili nekada odlazi do kaburova i dovi mrtve i traži od njih pomoć, zaštitu, rješenje njegovih problema itd. Da je vjera i razumijevanje propisa shodno našim emocijama, osjećajima, mišljenjima i stavovima, svako bi rekao da je ovaj prvi davno iz islama ne izašao nego izletio i da je od islama operisan. A za ovog drugog bi rekli Allah te nagradio hajrom i ukabulio ti tvoj trud. Ali činjenica je da vjera nije po emocijama. Koliko god ovaj prvi uradio gnusnih dijela, i dalje je musliman zbog svog šehadeta i namaza, dočim ovaj drugi nije musliman, jer mu sva njegova djela ne vrijede ništa jer dovi nekoga mimo Allaha ili ga psuje. Na ovome su složni svi islamski učenjaci. Obojica su u velikim problemima, počinioci gnusnih i velikih grijeha, samo što je prvi još uvijek musliman zbog ispravnog vjerovanja i namaza, pa makar je radio velike grijehe, dok drugi nije musliman jer obožava kaburova i psuje Boga, pa makar je radio puno drugih dobrih dijela. Ovo nije omalovažavanje opasnosti grijeha, niti vrijednosti dobra djela, a svakako nije poziv u grijeh, niti je poziv u ostavljanje dobra, nego ovo je čisto mjerilo kako stvari stoje. Islamski propisi se uzimaju iz dokaza koje Islam prihvata kao dokaz, sviklo se to tebi ili ne, a to su Kur'an i sunnet. A s druge strane, islamski propisi su Allahovo pravo, njemu pripada pravo naredbe i zabrane, pravo određivanja šta je halal, a šta nije i kako se njemu treba vjera ispovijedati. Obaveza svakom muslimanu je da Allaha obožava, da mu bude bogobojazan, pokoran i da samo njemu čini ibadet, ne doziva nikog osim njega, ne traži pomoć osim od njega, ne traži utočište osim kod njega, ali isto tako neće ništa od ovoga raditi osim onako kako je on, to jest Allah, njemu propisao. Allah dželešanuhu se ne obožava i njemu se vjera ne ispovijeda osim onako kako je on propisao i odredio u svome šerijetu. Ovo je propis, ovo je din i vjera. Ovako treba Islam razumijevati kroz dokaze koje Islam prihvata kao dokaz, bez emocija i osjećaja kada je propis u pitanju. Mnogi muslimani danas razumijevaju vjeru kao jedno emotivno stanje ili set ovo hoću, ovo neću propisa jer mi je čeif ili mislim da tako treba da bude jer nikad nešto slično nisam čuo ili drugačije jer moj dido ili nana nisu nikad tako postupali tako dalje. Vjerovatno će to pokazati i u komentarima, nadam se da neće.